Nikola Rokvić, poznati pjevač, već 8 dana se upućuje na putovanje do Grčke, ali ne na uobičajen način. Bez ikakvog prevoznog sredstva, Rokvić hoda ka svom odredištu, manastiru Nektarija Edinskog, gdje planira da se pokloni i završi svoje hodočašće. Tokom ovog putovanja Nikola se povremeno obraća javnosti, otkrivajući detalje svog puta, ali i dijeljenjem informacija o prikupljenom novcu namijenjenom djeci kojoj je pomoć najpotrebnija. Danas, na 8. dan putovanja, Rokvić se ponovo oglasio, otkrivajući koliko je novca do sad prikupljeno. Veliki pozdrav, dragi narode! Još jednom vas pozivam da podržite ovu misiju, ovaj put za dječju radost, i sa zadovoljstvom vas obavještavam da smo prešli cifru 6 miliona dinara. Živi i zdravi bili, Bog vas blagoslovio, idemo dalje, rekao je Nikola s osmijehom na licu. Podsjetimo, cilj ovog putovanja nije samo duhovni čin, već i humanitarni poduhvat. Nikola Rokvić prikuplja sredstva za kupovinu aparata za dijagnostificiranje kancera mozga kod djece, kao i za renoviranje dijela dječje onkologije. Sa svojom suprugom Bojanom osnovao je fundaciju Porodica, koja će sa svojom humanošću i donacijama pomoći svima kojima je to neophodno. Rokvićeva predanost i posvećenost ovoj humanitarnoj misiji inspiriše mnoge, dok se zajednica aktivno angažuje podržavajući njegove napore. Njegova odlučnost da napravi razliku u životima djece koja se bore s teškim bolestima pruža nadu i podsjeća druge da se pridruže ovom nesebičnom činu dobrote. Nikola Rokvić, pjevač po zanimanju, ali i humanitarac u srcu, pokazuje kako mala djela ljubaznosti i solidarnost mogu imati veliki utjecaj na zajednicu i živote onih kojima je pomoć najpotrebnija. Njegovo putovanje ka Grčkoj možda je fizički izazovno, ali njegova misija je ispunjena duhovnim bogatstvom i altruizmom koji će sigurno ostaviti trajan pečat u srcima mnogih.